znači ova vlast. Vidimo u ZTC-u se primaju predstavnici ruskih prodavača vojne opreme. Kako to komentirate, koliko to iznenađujuće, jesu li tajne službe nešto o tome trebali? Da, to su tajne službe trebale znati, pogotovo VSO-a, ko dolazi u taj zavod gdje se obnavljaju i helikopteri i kanaderi, s tim bi se trebala SOA i VSO-a baviti, a ne da ih Plenković poziva, kako smo vidjeli neki dan, da bi se valjda trebali baviti sa oporbom ili sa vama novinarima, što smo vidjeli u prošlosti da je se i radilo. Znači, premijer Plenković poziva službe da se bave sa stvarima za koje zapravo se ne smiju baviti, a s onim s čim bi se trebali baviti, tu ih nema. Da ne govorimo o aferama koje izlaze, pa nažalost i iz službi, vidjeli smo za VSO-u da će biti ravnatelj smijenjen, da je bilo pronevjere novca. Znači, ako u takvim službama koje trebaju štititi sigurnost i koje su trebali po meni znati prije za INA-u nego što je doznala bankarica koja je javila zapravo da se odvija krađa u INA-u, mislim da su to trebale naše službe znati za to i zapravo obavijestiti DORH i institucije da odrade svoj posao, jer INA je strateška kompanija, bez obzira što je prodana 51% Mađarima, ali je strateška kompanija Republike Hrvatske, to se sad vidi kad je kriza energetska, kad je problem sa plinom, sa naftom, da je stvarno od strateškog interesa i mislim da bi službe na takve stvari trebale djelovati, a ne da proganjaju izmišljene neprijatelje koje Plenković vidi. Rekao sam, on je od one dijagnoze koju je bila izmišljena da bi izbjegao domovinski rat, a to je anemija, sad bojim se da počinje dobijati pravu dijagnozu, a to je paranoja. Vidi neprijatelje u oporbi koja hoće srušiti njega i HDZ sa vlasti, koji je korumpiran, koji se dokazalo da je korumpiran kao stranka, osuđeni su kao korumpirana stranka. Vidimo koji se kriminal svakodnevno iznosi van od INA-e, milijarde kuna i svih drugih afera koje isplivavaju i on pokušava prikazati da oporba njega želi srušiti. Da, ja mu poručujem, oporba ga želi srušiti na legalan način, na izborima ili je nesposoban. Jer je nesposoban. Vidimo oslobađajuća presuda Ivi Sanaderu u vezi radnog profiterstva, je li svoje iznenadilo? Je iznenadilo, mislim, povrijedilo me, ja prije bi tu riječ upotrijebio, to me je povrijedilo da čovjek koji je dva puta bio presuđivan i sada treći put ga oslobađaju za ratno profiterstvo, to je ratno profiterstvo i svaki kriminal koji je se događao i koji se događa bi karakterizirao kao ratno profiterstvo, jer ako vi uzmete ljudima milijarde kuna, kao što sad vidimo iz INA-e, a oni penzioneri koji jedva sklapaju kraj s krajem, trebaju plaćati rate plina i poskupljivati, ja to nazvao bi najgorom vrstom kriminala koja se može dogoditi. A ovo, nažalost, je ono što je rak rana hrvatskog društva, a to je, osim hrvatske politike koja vodi, to mislim na HDZ i na tu ekipu, ali rak rana je pravosuđe koje podhitno treba reforme, da se za takve neke stvari, da postaju specijalizirani sudovi, za takve krađe, za takve lopovluke, pogotovo gdje su političari uključeni. To bi trebalo biti specijalizirani sudovi da se što prije to riješi, ne da mi zaboravimo zašto je on zapravo suđen i zašto je danas oslobođen. Hrvatsku javnost, sad odite na Trg bana Jelačića, 100 ljudi zaustavite i pitajte, ja garantiram od 100 ljudi, 99 ih neće znati zašto je uopće Sanader u zatvoru. Zato što je toliko vremena prošlo, to se tako ne radi. Jedna Srbija ima specijalni sud za ratne zločine. Jedna Hrvatska, gdje se dogodila agresija, nema sud, specijalizirani sud za ratne zločine. Kod nas, za suđenje za ratne zločine se odvija po 10 godina. Na kraju onome kom se je sudilo, u osud umre za vrijeme ovoga suđenja. Prema tome, ja bi u rekonstrukciji pravosuđa imao i za kriminal, ali i za ratne zločine. Da to budu specijalizirani sudovi kojima se donosili dosta brze presude, a ne da se čeka po 10 godina na presudu. Normalno, uvijek po zakonu, uvijek ne koji šume što su, kad su izašli pa su sudili prijekim sudom, ne po zakonu, ali da to ide puno brže, a ne da odvjetnici razvlače procese po 10 godina.